Ministarstvo obrazovanja Tuzlanskog kantona ponovo je upućen zahtjev da određene stavke u svojim pravilnicima i aktima reguliše kako ne bi dolazilo do stalnih prijava i sumnji da postoje manipulacije prilikom prijema radnika u osnovnim i srednjim školama. Naime, kako ističu iz Komisije za borbu protiv korupcije u Skupštini Tuzlanskog kantona, sve je veći broj prijava koje se odnose na neregularnosti u zapošljavanju prosvjetnih radnika. Najčešće je riječ o Zakonu o predškolskom odgoju i obrazovanju, gdje je, kako su istakli članovi komisije, potrebno hitno poduzeti određene mjere. Koje daju mogućnosti da se osobe sa nekim nižim brojem bodova mogu primiti u odnosu na druge, jednostavno bi trebalo dovesti da primamo najbolje, tako da onda ne bismo imali ovakvih primjedbi. Smatramo da zakonska uređenja kada su u pitanju područje Tuzlanskog kantona nisu dobro rekla ono što treba da da prednost kvalitetu, a ne podobnim osobama i koji se biraju po nekakvim spiskovima koje oni sami izaberu. Također, dodaje Murcelović, ovoj komisiji pristigla je i prijava protiv direktora jedne srednje škole jer je prema navodima tražio od učenika da uplate 15 konvertibilnih maraka za svjedočanstva. Komisija je zatražila od resornog ministarstva odgovor da li je to po zakonu legalno. S druge strane, u posljednje vrijeme sve veći broj prijava odnosi se na nelegalnu dodjelu zemljišta poljoprivrednicima u općinama Tuzlanskog kantona, gdje ima veliki sumnji da se zemljište dodjeljuje određenim ljudima koji se ne bave poljoprivredom, a kasnije to zemljište ustupaju za određene novce onim ljudima koji su u poljoprivredi i koji imaju svoja gazdinstva. Očigledno je da korupcija u cijeloj Bosni i Hercegovini, pa tako i u Tuzlanskom kantonu, uzima sve više maha. Iz Komisije za borbu protiv korupcije u Skupštini Tuzlanskog kantona pozivaju sve građane koji imaju sumnju da se u određenim segmentima i institucijama vrše koruptivne radnje, da podnesu prijavu kako bi se pokušalo na što efikasniji način boriti protiv ove pošasti.